Nabavili ste novu kuhinju, štednjak, možda promijenili dnevni boravak? Pa kamo sada s ovim starim namještajem? Ostaviti pored spremnika čini se najjednostavnijim rješenjem. Ne! Time se narušava prostor u kojem živimo, stvara komunalni nered i nepotrebni dodatni troškovi. Takvo je nesavjesno postupanje podložno nadzoru komunalnog redarstva te kaznama. Komunalno društvo Čistoća ima rješenje. Spremnike od 5 metara kubičnih po mjesnim odborima. Moguće je vlastit dovoz u reciklažna i mobilna reciklažna dvorišta. Tako možete ispravno odložiti veće količine otpada iz kućanstva i čak problematičan otpad za koji se pitate kako i kamo bi ga trebalo odložiti. Ovakvim postupanjem sprečavate nastanak nereda u našem gradu, a ljepota našega grada naše je zajedničko dobro.